Pozdrav moje dragi sedmaši. Ako ste mislili da sam zaboravio na lektiru, nisam. Haha. Čitat ćemo lektiru uh, i to uh, ovaj put bez da se netko izvlači, da nije uspio nabaviti knjigu. Svima će nam knjiga biti dostupna online na internetu. Ja ću vas svakako uputiti ako postoji mogućnost da se knjigu nabavite u knjižnici, u gradskoj knjižnici, ne u našoj školskoj, nego u gradskoj knjižnici. Ona radi, radi normalno, možete se posuđivati knjige. Dakle, svakako ako možete posuditi papirnu knjigu, ako ne, čitat ćemo ju online. I to ćemo čitati na stranici Elektire. A kako doći na tu stranicu, kako se ulogirati, to sam sve objasnio u jednom videu u kojem smo radili, kad smo radili uh, Robinsona Crusoa. pa ako odete na moj kanal, ako ste slučajno zaboravili kako se pristupa elektir, samo trebate pronaći taj video. Taj video, dakle, za sedmi razred, Daniel Defoe, četvrta godišnjica, možete se otvoriti taj video, tu vam je i link za elektira, ja ću staviti to ispod ove video lekcije, isto tako a e, sve vam je objašnjeno, znači kako se pristupa elektiri, treba vam onaj identitet AAI od karneta i kad se ulogirate, onda možete pristupati elektirama. E, što ćemo čitati? E, čitat ćemo ovako, odete na dijela, u upadajućem izborniku odaberete popis dijela osnovna škola, i kad vam se otvori stranica, onda vidite popis lektire za osnovnu školu. Naravno, mi tražimo sedmi razred. Tu nam je sedmi razred. Sjećate se da sam vas uputio na čitanje Robinsona Crusoe'a. A mi ćemo čitati iz Velegradskog podzemlja Vjenceslava Novaka. To je jedna pripovjetka koju si možete ovako jednostavno klikom na tu poveznicu otvoriti. I tu pripovjetku dakle, možete čitati u web formatu, možete se skinuti u PDF-u. Evo ja vam preporučam da si jednostavno otvorite web format i čitate tu pripovjetku. Nije ona velika, možete je pročitati za recimo nekakvih pola sata ili jedan sat, ako nekome treba malo, malo duže. I osim tog čitanja koje preporučam putem web formata, dostupna vam je i e, ova pripovjetka u zvučnom zapisu, u interpretaciji Tvrtka Jurića. Dakle, i link na taj zvučni zapis, zapis vam je ovdje, ako nekome treba, ali mislim da vam ne treba većini vas ne treba to. Dakle, otvorite si taj web format i imate pripovjetku cijelu iz Velegradskog podzemlja. Cijela je pripovjetka ovdje na samo toj jednoj stranici i dakle, to ne bi trebalo biti problem pročitati. A, pripovjetku ćete pročitati tijekom vikenda ili možda tijekom sljedećeg tjedna i od kraja sljedećeg tjedna ja ću vam dati zadatke za čitanje te pripovjetke znači koje ćete riješiti nakon pročitane pripovjetke. a danas ćete dobiti zadatke prije samoga čitanja pripovjetke prije svega upućujem vas da se upoznate s vjenceslavom novakom našim možda najvažnijim piscem realizma u hrvatskoj književnosti vjenceslav novak rođen je 1859. umro 1905. godine, dakle, živio je na prelazu iz 19. u 20. stoljeće i naravno pisao je o svojem vremenu i bio je jedan od najvažnijih pisaca uh, i najznačajnijih naših pisaca tog svog vremena. Ovdje možete, dakle, na samim stranicama elektire, možete pročitati i neke podatke o Vjenceslavu Novaku, a ono što će biti vaš zadatak prije čitanja ove lektire, dakle prije čitanja ove pripovjetke, morat ćete istražiti tri problema, to jest tri pojma. Prvi pojam, to je prvi zadatak, morate se prisjetiti socijalne pripovjetke to jest socijalne književnosti, to jest socijalne tematike u književnosti. Mi smo, inače, ne sjećam se sad točno u kojem smo mjesecu to radili, ali mislim da je to bilo negdje oko veljače, tako nešto, radili smo socijalnu tematiku u književnosti i čitali smo dosta, dosta ulomaka iz književnih dijela koje su bile na, na tu tematiku. I naravno, ako se ne sjećate, ako ste se totalno pogubili, ako ste sve zaboravili, svakako se prisjetite socijalne pripovetke, socijalne književnosti i te tematike u književnosti kroz pojmovnik, to je striječnik u vašim čitankama, a možete naravno podatke prikupljati i putem interneta, zašto ne. To je prvi zadatak. Drugi zadatak, znači prije čitanja pripovjetke, Istražite problem urbanizacije i industrializacije tijekom 19. stoljeća. I u svijetu i u Hrvatskoj svejedno. Tu ste temu uh, radili već na satovima geografije, a možda ste radili i na satovima povijesti. Dakle, pripovjetka koju čitamo iz Velegradskog podzemlja uh, je uh, vezana uz urbanizaciju, vrlo snažnu urbanizaciju i vrlo snažnu industrializaciju koja se događa u velikim gradovima u drugoj polovici 19. stoljeća. To je baš to doba kada je i Vjenceslav Novak živio. To je dakle drugi zadatak i treći zadatak, znači treći problem koji bi trebalo, trebalo malo istražiti je problem alkoholizma i siromaštva. Dakle, kako su povezani alkoholizam i siromaštvo? Ta tri zadatka morat ćete mi napisati u bilježnicu za predmete. Stavit ćete naslov Vjenceslav Novak iz Velegradskog podzemlja i to će biti zadaci prije čitanja. Dakle, prvi zadatak socijalna pripovjetka, drugi zadatak urbanizacija i industrializacija i treći zadatak, alkoholizam i siromaštvo. To su tri teme koje bi bilo dobro barem onako poznavati u osnovnim crtama prije nego što se uhvatimo samog dijela. Jer dijelo obrađuje taj problem. Kad to napravite, možete pročitati pripovjetku i nakon pročitane pripovjetke dobit ćete zapravo one prave zadatke za lektiru i te ćete mi zadatke, te ću zadatke naravno onako ocjenjivati kao što inače ocjenjujem kad pišemo lektiru. Eto, mislim da sam rekao sve. Ako nešto nije jasno, ako oko nečega treba pomoć, ako mislite da, da nešto ne znate sami iskopati ili sami doći do nekih uh, informacija, možete mi se javiti za pomoć. Ja ću vam ako znam pomoći, a ja vjerujem da ću znati. Ako ne znam, onda ću potražiti pomoć kod nekog drugog ko zna bolje od mene i više od mene. Pozdrav do sljedećeg tjedna.